Nakon jedne bitke za drugom očekuje se rasplet slučaja Franak na Vrhovnom sudu. Što traži udruga banaka, zašto je zatražila izuzeće sudaca, a što očekuje udruga Franak? Samo u studiju Novog dana je Goran Aleksić iz udruge Franak. Dobar vam dan. Dobar dan. Hvala. Koliko je blizu ta konačna finalna bitka na Vrhovnom sudu? Ovaj mjesec bi ona trebala biti donesena. Takvo je bilo obećanje još uvijek vršiteljice dužnosti predsjednice Vrhovnog suda Gordane Alšovečki u Hrvatskom saboru i prošireno vijeće je formirano. Svi preduvjeti su stvoreni i nema razloga više za čekanje. Uskoro će biti donesena ta odluka, ali ja ne znam točno kada. Idemo čuti što je o svemu jučer rekla predstavnica udruge banaka Tamara Perko. Sazvano je prošireno vijeće Vrhovnog suda vezano za slučaj Švicarac, objavljena su imena sudaca. Mi smo formalno tražili izuzeće dva suca koja su po nama evidentno u sukobu interesa. Činjenica je da kad postoji sama percepcija sukoba interesa da bi se suci sami trebali izuzeti, to se nije dogodilo u ovom slučaju. Zbog toga smo mi tražili izuzeće sudaca, detaljno objašnjavajući zašto to tražimo. Naime, radi se o direktnom financijskom interesu oba suca ukoliko presuda ode u određenom smjeru. Mi smatramo da je to apsolutno netransparentno. U tom slučaju, dakle, ti suci su u određenim slučajevima bili već ranije isključivani, samim time i nedosljedno, a i baca cijelu sjenu na nepristranost u biti cijelog procesa. S nama je Goran Aleksić iz udruge Franak. Zašto je zatraženo izuzeće sudaca i što bi zapravo konačno ta presuda mogla donijeti kada je riječ o slučaju Franak? Prije svega moram reći da je Hrvatska udruga banaka, to nije udruga kao udruga Franak, to nije udruga volontera, to je udruga u kojoj rade plaćeni ljudi, znači radnici Hrvatske udruge banaka koji zastupaju prava banaka, zastupaju njihove interese. To je interesna lobistička skupina koja naravno želi da se iz proširenog vijeća maknu svi suci za koje se već zna da sude u korist potrošača. To je javno poznato. Sudac Jadranko Jug, jedan je od najboljih sudaca na Vrhovnom sudu, ne samo za slučaj Franak općenito, je on jedan od najiskusnijih, najboljih pravnika na Vrhovnom sudu. Njegove presude dosadašnje su sve bile u korist potrošača koji su konvertirali kredite i zbog toga jer Hrvatska udruga banaka želi tog suca maknuti iz proširenog vijeća. To je jedini razlog zašto to Hrvatska udruga banaka želi. S druge strane, udruga Franak, a moram reći to da nisu oni uopće stranka u postupku, oni nemaju pravo tražiti nikakva izuzeća. Izuzeća traži Erste banka. Erste banka je također tražila ta izuzeća, ali ovo što Hrvatska udruga banaka govori nije bitno. Udruga Franak nije tražila izuzeće suca Đure Sese koji je odmah nakon oglednog postupka izlazio u medije i govorio kako bi potrošači imali pravo samo propitivati efekte konverzije, u smislu je li konverzija pravilno provedena. Nije tražila izuzeće sutkinje Goranke Barač-Ručević koja je također u proširenom vijeću čiji je muž vještak Ručević koji znači vještači te predmete. Iako on vještači u korist potrošača, on vještači apsolutno dobro, ali tu postoji isto onda sukob interesa jer je ona sutkinja, a on je vještak koji obavlja vještačenje u takvim predmetima. Nismo tražili da se ona izostavi, makar znamo da ona u biti sudi suprotno onome što njezin muž vještak izvještači. Znači ona se ne slaže sa svojim mužem s kojim živi u zajedničkom domaćinstvu. Tražili smo da se Senja Ledić, koja nije sad članica proširenog vijeća, da ona ne ulazi uopće na Vrhovni sud, jer je njezina sestra dugogodišnja menadžerica u bankarskom sustavu i to visoko pozicionirana. Međutim, ona je ušla na Vrhovni sud i već nakon mjesec, dva je donijela prvu presudu kao izvjestiteljica u kojem je tako reći popljuvala i suca Juga i sve ove suce koji sude u korist potrošača. Totalno je njihove odluke totalno, moram reći tim riječima, popljuvala. I donijela je odluku kako potrošači imaju pravo samo na zatezne kamate jer je takva odluka iz 2022. A takva odluka nikada nije izašla na svjetlo javnosti, nego su izašle sve tri odluke. Znači ona da nemamo nikakva prava i da imamo pravo samo na zatezne kamate i da imamo puna prava. Nema razloga da se bilo koji sudac izuzima. Suci Vrhovnog suda su dobili mandat suditi i neka sude. Znači mi nismo zadovoljni nekim sucima, Hrvatska udruga banaka nije zadovoljna drugim sucima,
Za dio sudaca uopće ne znamo kako razmišlja, ne znamo kako će suditi, jer postoji dio sudaca koji još nikada nije sudjelovalo niti u jednoj odluci o konvertiranim kreditima. Neka bude što bude, a Ustavni sud će onda na kraju dobivati ustavne tužbe od onih koji ne budu zadovoljni konačnim rezultatom. Sad, zanimljivo je, Udruga Franak, čini mi se, bila je primljena i u Uredu predsjednika Republike. S druge strane, Mirta Matić je kandidatkinja predsjednika Republike, o kojoj ste bili prilično kritični. Zašto? Pa ne toliko kritični o njoj kao o sutkinji, nego smo problematizirali situaciju gdje njezin brat zastupa i njegovo društvo, odvjetničko zastupa Addiko banku upravo u slučaju Švicarac. I to smo problematizirali, ali ja osobno ne mogu reći ništa ružno o toj sutkinji. Ja sam provjerio njezinu sudsku praksu, znači u onim predmetima trgovačkog prava gdje je ona sudila na Visokom trgovačkom sudu, sve su presude korektne i donesene su kako treba. Znači tamo gdje je promjenjiva kamatna stopa bila ništetna, ona je to bez ikakvog problema utvrdila i nema veze što je njezin brat tamo zastupa neku banku. Ona je sudila kako treba. I druga stvar, ona kao predsjednica suda neće nikad sudjelovati u nikakvim predmetima, neće odlučivati niti u jednom slučaju, prema tome ona nema sukob interesa u smislu odlučivanja o sudskoj praksi. Njezina dužnost bit će organizacija rada suda i nakon što se ovo sve odigralo kao što se odigralo, nakon što mi znamo da će ona biti sigurno izabrana za predsjednicu Vrhovnog suda, to je izjavio premijer Plenković, prema tome to će biti tako, mi nemamo više razloga uopće problematizirati njezinu ulogu na Vrhovnom sudu. Sad, to je zanimljiv tajming. Dakle, idući petak trebala bi biti formalno izabrana, potvrđena kandidatkinja predsjednika Republike Mirta Matić kao predsjednica Vrhovnog suda. Može li ona ili koliko utjecati na činjenicu sazivanja proširenog vijeća koje bi trebalo odlučivati u slučaju Franak? Ako se ne odredi datum sjednice, ona može eventualno djelovati razgovorom s tim sucima iz proširenog vijeća o datumu sjednice, ali o drugom ničemu, zato što je već drugo sve učinjeno. Znači, podnesci tužitelja su predani, zahtjev za izuzeće je odbijen, još se ne zna hoće li sjednica biti javna, ali o tome, koliko ja znam, odlučuje samo prošireno vijeće, a ne predsjednica Vrhovnog suda. Znači, mi smo tražili da sjednica bude javna, to je tražio i tužitelj, pa vidjet ćemo hoće li biti javna, još ta odluka nije donesena, a nije donesena niti odluka o tome kojeg dana će biti ta sjednica, makar se po kuloarima stalno spominje datum 18. svibnja, za koji ja stvarno ne znam, a zastupnik tužitelja, punomoćnik tužitelja, nije dobio nikakvu informaciju kada će biti sjednica. Sad, što je zapravo ulog te ogromne odluke Vrhovnog suda koja se očekuje? Zanimljivo je, već unaprijed i prije te odluke stižu upozorenja. Jedno od njih na današnjoj naslovnici Jutarnjeg lista, analiza prema kojoj bi primjerice odluka Vrhovnog suda mogla bitno utjecati na financijski sustav u Hrvatskoj. Jel to tako kaže ekonomist Novotni možda? Čini mi se da to ekonomist Novotni tako tvrdi. On je poznati notorni lobist za bankarske interese. S njime sam imao neke duele u studijima. On od samog početka zastupa interese banaka, iz kojih razloga ne znam, ali očigledno je da taj čovjek ne zna elementarnu matematiku i oni koji podržavaju takav stav ne znaju elementarnu matematiku. Jer ako s jedne strane stavimo 9 milijardi eura dobiti banaka u zadnjih 10 godina i s druge strane stavimo 1,2 milijardi obeštećenja eura, obeštećenja koje se neće splatiti u ovom trenutku, nego u sljedećih 2-3 godine, to je 13% ukupne neto dobiti banaka u zadnjih 10 godina. To ne da neće imati negativni efekt na ekonomski sustav, nego će imati dapače pozitivni efekt, jer tih milijardu eura možemo očekivati da će se uliti u potrošnju. Znači, to će biti pozitivni, a ne negativni efekt. S druge strane, jedini negativni efekt bit će na bonuse menadžera i na vlasnike, što će imati manju dobit, manje će imati dividende nego što su očekivali da će imati. Znači, svi će dobiti svoje, a sustav, cijeli državni sustav i cijela državna ekonomija će biti u stvari u plusu za milijardu eura veće potrošnje.
Kad govorimo o proširenom vijeću, o čemu će ono točno odlučivati? Pokušajte nam ono obrazložiti što će biti zapravo bit te odluke proširenog vijeća. Ovo sada postoje samo dvije varijante odluke. Jedna varijanta je da bi potrošači dobili samo zatezne kamate koje su tekle do dana konverzije na sve one preplaćene iznose kamate i tečaja na temelju korištenja ništetnih odredaba. A druga varijanta je da bi dobili i preplaćene kamate, i preplaćeni tečaj, i pripadajuće zatezne kamate. Dakle, takozvano potpuno obeštećenje. Potpuno obeštećenje. Sva vještačenja dokazuju da potrošači konverzijom nisu dobili te preplaćene kamate i taj preplaćeni tečaj, što oni moraju dobiti, jer ako oni to ne dobiju, onda su oni diskriminirani u odnosu na one potrošače koji nisu konvertirali, a dobili su obeštećenje. Prema izračunima, ukoliko ne bismo dobili nikakvo obeštećenje, mi bismo na kraju, koji smo konvertirali kredite, platili 30% više ukupno za otplatu naših kredita nego oni potrošači koji nisu konvertirali, ali su dobili obeštećenje. Ako bismo dobili samo zatezne kamate, onda bismo platili 20% više od tih potrošača koji nisu konvertirali, ali su dobili obeštećenje. Znači, tu se događa, ako ne dobijemo puno obeštećenje, diskriminacija potrošača koji su konvertirali kredite u odnosu na potrošače koji nisu konvertirali kredite. Mi se ne uspoređujemo niti s potrošačima koji su imali kunske kredite, niti s potrošačima koji su imali euro kredite. Mi se uspoređujemo samo i jedino s potrošačima koji su imali također švicarce, ali ih nisu konvertirali i dobili su obeštećenja. I to je cijela mudrost. I vještaci ne samo da izračunavaju da je to tako, znači ne samo da izračunavaju, mi smo poslali tužiteljevu opunomoćeniku nekih 6 vještačenja u kojima vještaci, različiti vještaci u različitim postupcima za konvertirane kredite tvrde izričito: potrošač koji je konvertirao kredit nije dobio preplaćene iznose konverzijom ako se pretpostavi da su od početka korištene ugovorne odredbe bez ništetne kamate i bez ništetne valutne klauzule. Banke se drže toga da bi mi od početka imali euro kredit. I oni suci koji su prešli na stranu banaka također se drže od toga kao da bi mi imali od početka euro kredit. To je zabranjeno. To nije dopušteno niti pravom Europske unije, niti hrvatskim pravom. Znači, ako je nešto ništetno, ono se ne može zamijeniti nekim valjanim odredbama. To je u skladu sa rimskim pravom koje je staro preko 2000 godina, sa regulom Catonianom koja kaže quod ab initio vitiosum est non potest tractu temporis convalescere, što znači što je nevaljano od početka ne može se popraviti tijekom vremena. Znači, ništetna je valuta na početku, ništetna je kamata na početku, od početka vrijedi kredit bez ništetne valute, bez ništetne kamate i taj iznos anuiteta se mora gledati tijekom cijele otplate, sve što je iznad toga mora se vratiti potrošaču i banka mora još platiti i zatezne kamate jer je bila nepoštena, što je po zakonu o obveznim odnosima propisano, da onaj koji je nepošten mora platiti i zatezne kamate koje su tekle na te krivo naplaćene iznose. E sad, o koliko je ljudi riječi, kako je došlo do tog iznosa ili potencijalnog iznosa od 1,2 milijarde eura? To je neki prosjek, mi smo računali da je prosječno oko 40.000 eura obeštećenje, jer obeštećenja su između 20 i 60.000 eura, znači prosjek nekih 40.000 eura puta 30.000 tužbi, to je oko 1,2 milijarde eura. Ne mora biti da je toliko, možda je 1 milijardu eura, možda je 800 milijuna eura. Maksimalno je milijardu, evo rekao bih da je maksimalno 1,2 milijarde eura, može biti i manje. Prije će biti možda čak da je 1 milijardu eura. Što stvarno za banke nije nikakav trošak, a rekao sam zašto je to dobro za ekonomski sustav države. Kad govorimo o dosadašnjoj sudskoj praksi, što je ona pokazala? Dosadašnja sudska praksa na općinskim sudovima, na županijskim sudovima i čak na trgovačkom sudu, jer trgovački sud također ima određene predmete s konvertiranim kreditima, jer postoje ove neke firme kao druga fondacija koje su preuzele dugove banaka otkupile dugove banaka od potrošača, pa onda one tuže umjesto potrošača i dobivaju ono što trebaju dobiti potrošači. Znači, prema svim tim pokazateljima, ti sudovi sude. Općinski sudovi preko 90%, županijski sudovi preko 75%, a ovi trgovački sudovi 100% sude u korist potrošača, puna obeštećenja
i nema nikakvih dilema. Znači, ne znam koliko sudaca ima sve skupa u Republici Hrvatskoj, ali eto, njih preko 90% na nižim sudovima sudi u korist potrošača. I sada će jedan ili dva suca, ako pretegnu na stranu banaka, reći ovi suci nemaju blage veze, oni nemaju pojma, mi ćemo njima reći da ne znaju ništa i da banke ne moraju vratiti puno obeštećenje, ne moraju platiti sve što su naplatile od potrošača prekomjerno. I ako se tako dogodi, onda imamo diskriminaciju, a ta diskriminacija nije ustavno dopuštena, a nije dopuštena niti po Europskoj konvenciji za ljudska prava. I takva odluka će kad tad pasti ili na Ustavnom sudu ili na Sudu za ljudska prava. Što je sa rizikom onih koji su dobili potpuno obeštećenja, recimo da Vrhovni sud donese suprotnu odluku, prijeti li njima ovrha ili oduzimanje ili zahtjev za vraćanjem isplaćenog potpunog obeštećenja? Na temelju same odluke Vrhovnog suda, ako je to već završeno, i na temelju nove odluke Vrhovnog suda da takvi predmeti nisu bili dobro suđeni, ne ide automatski vraćanje banci onoga što bi trebalo vratiti, a to je razlika između tih zateznih kamata i punog obeštećenja, nego bi banka morala u biti tužiti ponovo da dobije taj svoj iznos natrag. To je prva stvar. Znači, morala bi ponovo tužiti. Znači, ima vremena da se to rješava dok Ustavni sud ne donese svoju odluku, a s druge strane mi smo potrošačima koji su dobili već novac savjetovali svima da taj novac ne troše. Da ga sačuvaju za potrebu ako slučajno na kraju odluka bude negativna. Pa se nadam da su oni naš savjet poslušali, da nisu trošili taj novac. Ali kažem, s druge strane, ne ide nikakva automatika, nikakva ovrha. Banke moraju poduzeti opet nove pravne radnje da bi dobili taj novac natrag ili se dogovoriti s potrošačem da će on to vratiti miroljubivo, u dobroj vjeri. Vrhovni sud je tako odlučio, vraćam natrag, ali u tom slučaju kad bi vratio natrag potrošač, onda kad bi on dobio odluku Ustavnog suda da je on u pravu, onda bi on opet morao čekati na nove odluke da dobije opet taj svoj novac natrag. Sad, što je sa građanima koji su prihvatili poziv nekih od udruga koji ih zastupaju u postupcima i od njih uzimaju proviziju u slučaju obeštećenja? Kako mi vidite tu poziciju takvih građana koji su pristupili takvim udrugama koje su ih pozvale da im zapravo povjere svoj slučaj i da na osnovu toga uzimaju svoju proviziju ili postotak? To sam upravo malo prije spomenuo, tu drugu fondaciju. Postoji još jedna, ne znam kako se zove, još jedna organizacija. To su znači interesne grupacije, u stvari interesne, koje su okupile oko sebe određene odvjetničke timove, cesijom otkupile te dugove od tih potrošača i ti potrošači nisu ni u kakvom riziku. Znači, oni nemaju nikakav rizik, oni su dogovorili s tim organizacijama na koji način funkcionira njihov međuodnos oko naplate. Jesu li oni odmah dobili neki novac ili će dobiti tek nakon presude, ne znam, ali oni nisu ni u kakvom riziku jer su te organizacije s njima sklopile određene ugovore kojima rizik prebacuju potpuno na sebe. Tako da oni ne moraju ni o čemu brinuti. I za kraj, spomenuli ste ulogu Ustavnog suda. Dakle, svi ovo očekuju kao završnu veliku bitku na Vrhovnom sudu, ali po vašem sudu očito ostaje još i Ustavni sud kao eventualno mjesto žalbe onog ko izgubi ovu veliku bitku na Vrhovnom sudu. Pa sjetimo se 2014. godine kad je Visoki trgovački sud 2014. ili bilo ili 2013. 2013. godine kad je Visoki trgovački sud presudio da valutna klauzula nije ništetna, to je završilo na Ustavnom sudu i Ustavni sud je tu presudu ukinuo, zato jer je bila suprotna pravu Europske unije. Tako i sada Ustavni sud će dobiti ustavne tužbe, bilo naše, bilo bankarske, ovisi ko će biti nezadovoljan i on će morati odlučivati o tome. I tom odlukom će Ustavni sud ili potvrditi odluke Vrhovnog suda ili će ih ukinuti pa će se vratiti predmet natrag na ponovno postupanje. Osim toga, Ustavni sud ne odlučuje samo o tome, on ima već čitav niz ustavnih tužbi za ništetnost cijelih ugovora, jer u slučaju ništetnosti cijelih ugovora obeštećenje je 100% veće. Tu bi tek došlo do problema bankama kad bi morali platiti duplo više nego što plaćaju na temelju ovakvih relativno kompromisnih rješenja. Jer za mene je upravo kompromisno rješenje ovo puno obeštećenje. A tek ništetnost cijelog ugovora je ono istinsko zadovoljenje pravde. I to Ustavni sud mora i o tome odlučiti. Moja ustavna tužba je na Ustavnom sudu kojom sam tražio da se utvrdi ništetnost mojeg ugovora. Vrhovni sud me je odbio i sad je ta moja
ustavna tužba na Ustavnom sudu. Ako Ustavni sud u skladu s pravom Europske unije odluči da su ništetni cijeli ugovori, postupak se potpuno okreće i tu banke više neće imati izlaza nikakvog. Moći će se žaliti Svetom Petru ako hoće, neće im niko pomoći. Jer trebamo samo reći da sudovi u Poljskoj, u Sloveniji i u Bugarskoj sude ništetnost cijelih ugovora na temelju pravorijeka Suda Europske unije. Nažalost, nas je Sud Europske unije odbio, nije htio odlučivati o našim predmetima i zbog toga mi nemamo šanse da Sud Europske unije odluči o našim konkretnim predmetima. Ali s druge strane, naši sudovi moraju poštovati pravo Europske unije i moraju poštovati presude Suda Europske unije. A te presude sve govore da ukoliko je ništetna valuta i ukoliko je ništetna kamatna stopa, ugovor je ništetan u cijelosti. I to bi se moralo događati i na hrvatskim sudovima. Ustavni sud je tu sad taj koji bi trebao, po mojem mišljenju, zbog arbitrarne odluke Vrhovnog suda da ti ugovori nisu ništetni, jer to je čista arbitrarna odluka, to nije odluka na temelju prava. Morao bi ukinuti i takve presude i u tom slučaju će se sve okrenuti na jedan sasvim drugačiji način nego što itko sanja u ovom trenutku u tome. I vrlo kratko za kraj vidimo taj pritisak koji raste uoči ove odluke i proširenog vijeća. Vidite li ili osjećate li u svemu ovom i utjecaj politike? Politika je već pokazala svoj utjecaj 2022. godine kada je Sudu Europske unije dostavila svoje očitovanje o predmetu koji je bio na Sudu Europske unije, kada je lažnim svjedočenjem predstavnica vlade na Sudu Europske unije izjavila kako su se potrošači konverzije prešutno odrekli svojih prava. To je laž. To je laž. Sam zakon je branio bankama da uvjetuju potrošačima konverziju bilo kakvim odricanjem od njihovih prava, a kamoli da bi prešutno se potrošači odrekli nekih svojih prava. Imamo slučaj da smo imali, najprije je na Sudu Europske unije bilo to svjedočenje, a nakon toga je bio sporazum s bankama gdje su one odustale od arbitraže. Ja to povezujem da to ima veze jedno s drugim i ne kažem da to piše u sporazumu, ali kažem da su se dogovorili bez sporazuma, znači ministar Marić tadašnji i bankari su se dogovorili, evo mi ćemo na Sud Europske unije svjedočiti za vas, to nećemo napisati u sporazum jer se to ne smije pisati, još ćemo u sporazumu napisati da se odričemo rezervacija, to će vam biti jedan plus, da ćete imati veći portfelj novca na svom računu i eto ga, vuk siti koze na broju, a potrošači njih 30.000 u banani. Gospodine Aleksiću, hvala vam na ovom razgovoru. Naravno, čekamo sada odluku proširenog vijeća Vrhovnog suda. Hvala vam.